U ovom kripto svemiru oko nas uvijek ima onih malih sitnih miševa koji izvire ko miševi svojih hrupa i onda anonimno uvijek onako bace upljuvak i misle ostaćemo živi. Moram pojasniti nešto vezano za ovaj video prije koji smo objavili vezano za projekt Njum u kojem sam rekao svim svojim gledateljima da sam ušao u taj projekt po kojoj cijeni sam ušao, kad sam ušao, koliko sam kupio i tako dalje. I onda se pojavio jedan lijepi specijalac ja kažem čovječe, naš Jure koja je tvoja najveća greška svih ovih godina? što si uvijek samo objavljivao videa i pustio ono, selo priča, matu ne briga. Pa nekad je važno kad selo priča dat neka dodatna pojašnjenja, jednostavno čisto da se ti mali sitni miševi vrate natrag u svoje rupe, anonimne rupe, zato jer očito je netko želio krivo shvatiti ovaj moj video prije. Pitao me jedan dragi gledatelj, Jure, zašto ok taj projekt kad si ušao u njega samo da dođemo ovdje do njega kaže taj projekt e, njum o, kad si stavio lovu unutra o, projekt, je, projekt je eksplodirao otišao je gore napravio si puta tri puta četiri kaže zašto nisi prodao zašto tada nisi prodao jednostavno stvari su tu ljudi vrlo jednostavne zašto ja tada nisam prodao pa zato jer da sam ja tada prodao a ovdje se ušlo da sam ja prodao gore nakon što je moja zajednica počela u to investirati, pa ja bi, ja bi dampao svoju zajednicu. Znači, mene ne zanima profit na ovom projektu na puta, tri puta, četiri ako će moji gledatelji izgubiti novac. I moji gledatelji to znaju cijeli ovaj proces, sve ove ovdje mjesece, sve ove ovdje mjesece, ja uredno ljudima pokažem stanje na svom voletu da vide da nisam prodao, da vide koliko sam dokupio, da vide koliko toga imam. I ja njima uredno kažem ljudi ovo ću prodati tog i tog trenutka kad se to i to dogodi. I onda uvijek ljudi dođe, uvijek mora biti ovakvih specijalna jedinica, oni najgori među nama, kao što je sad recimo ovaj ovdje koji je ispao iz, svoje mišje, iz svoje mišje jadne rupice i onda čovjek kaže zašto si javno rekao da ćeš ulaziti u projekt koji nema ni milijun dolara market cap? Zašto to ne radiš za članove kanala? Zato što nakon što si ušao, javio si svima koji te prate, a vjerojatno će nakon tebe puni, puno njih ući u projekt i uhvatit ćeš puta, dva puta, tri na njima i izaći iz projekta. To jest, iskoristit ćeš svoje pratitelje za exit liquidity, nisko. Pazite koliko nisko ovaj specijalac ide, znači, da jednu ovakvu stvar napiše. Nakon što sam ja tisuću puta do sada rekao. Ne jednom, ne deset, ne sto, nego tisuću puta ljudima objasnio kad je ovaj projekt u pitanju. Ljudi, nema ih na mjenjačnicama. Mal je market cap, jednostavno, jako je mal, visoko rizičan projekt, idem s onim što sam spreman izgubiti, ne bojte se, imate moj novčanik, imate moje stanje, pratite me, jedan kroz jedan, to vam je da možete uvijek vidjeti u svakom trenutku stanje mojih tokena, da nema šanse da prodam, da izađem, da dampam nikoga. Transparentno, tjedno pet puta pokažem svoj novčanik, ljudi sve vide, ljudi sve znaju. Nema šanse da to igdje prebacim, da moja zajednica to ne zna. I njima sam rekao, to ću prodavati onog trenutka. Kad projekt izađe na nekoliko mjenjačnica, kad u tom projektu bude 10, 20, 30 tisuća ljudi, kad u taj projekt bude na nekoliko mjenjačnica, kada dnevni volumen trgovine bude možda milion, dva milijuna dolara, i kad se bude trgovalo u milionima, i kad ja prodam za šest sedam tisuća dolara ili koliko već da se neće pomaknuti cijena zato jer sam ja nebitan u toj transakciji ako se taj dan trguje sa milionima, šta je mojih šest sedam, osam ili deset tisuća dolara i to tako funkcionira u kriptu ali oni najgori među nama, oni mišavi, oni najgori od svih. Oni će reći, evo ga, sad će ona puta dva izaći, neću izaći, legend eto ti moja adresa, prati moj novčanik, jedan kroz jedan. Ja ne skrivam ništa, ja ne skrivam ništa, moji gledatelji to znaju, ali koliko vidim, ti se frajeru skrivaš, ti se frajeru skrivaš. Tako da, čega se ti bojiš? Ima prezime objaviti, nemam pojma što, ja se ne skrivam ništa. I moji članovi znaju, moji gledatelji znaju, ja kad budem prodavao... Nikoga nećemo dampati. Ja kad budem prodavao, ovaj projekt će vjerojatno biti hit, ovaj projekt će vjerojatno biti možda, možda propadne. Ali ako propadne, ja opet neću prodavati. Nije ni Binance prodavao Lunu. Kad je Luna pala, znate zašto? Zato jer Binance je rekao, tako bi dampao uh, i uništio do kraja uh, svoje, uh, svoje korisnike. E tako i ja. Sve dok bilo koji moj korisnik ima bilo koju dolar, kunu, euro, bilo što u ovoj kriptovaluti, ja to ne prodajem dok ta kriptovaluta ne postane vijest. A kad ta kriptovaluta postane vijest, ako postane vijest, kad ona bude vijest i ako ja tada prodam, vjerujte mi, moja prodaja neće nikog dampati jer to će se raditi od desetak možda tisuća dolara u danu kad budu milijuni dolara u opticaju, kad se bude trejdalo u iznosima koji su milijonski. Tako da legenda moja, znaš kako se kaže dizalica i onda upališ ona i onda ti ovako izađe. Čas.